zastupnici MOST-a i partnera u sklopu snažne europske grupacije europskih konzervativaca i reformista jedini su oni na koje se građani mogu osloniti da će se ova inicijativa provesti u djelo. Ova fundamentalna promjena koja ima priliku Europi vratiti stari sjaj, ona će biti središte našeg europarlamentarnog djelovanja, iako ona nije jedina čime ćemo se mi baviti. Bavit ćemo se svim drugim pitanjima koje muče građane Republike Hrvatske. Posebno je važno da ovakva inicijativa dolazi iz zemlje poput Hrvatske, koja, iako je najmlađa članica Europske unije, ovim pokazuje da duboko razmišlja i o europskoj sadašnjosti i o njezinoj budućnosti. Za nas vam ovo nije samo nekakva simbolička vrijednost ili busanje u prsa. Kršćanska baština vam omogućuje da dobijete i jasnoću u osmišljavanju i provedbi zajedničkih politika. Vi ćete dobiti u konačnici zajednički vrijednosni okvir u kojem će ljudi koji dolaze živjeti u Europu imati mogućnost integracije. Na koji način drugi napraviti da postoji zajednički vrijednosni okvir ako mi koji smo potekli iz Europske unije i nalazimo se u Europskoj uniji, nas je sram i stid onoga u čemu smo potekli, iz čega smo izrasli. Multikulturalizam je gotov, on nikad nije imao niti nikakve šanse. Smatramo da nije bio realan, da je stvorio gomilu problema s kojima će se Europa u sljedećim godinama suočavati, i da bismo se u konačnici vratili europskoj kulturi koja je kompleksna, koja se kroz stoljeća oblikovala različitim utjecajima, onda moramo pronaći izvorište te kulture, a to izvorište je upravo kršćanska baština. Ovom inicijativom stvorit će se pretpostavke također za odbacivanje rodne ideologije koja je stvorila masu problema, koja je duboko prodrla u europsko zakonodavstvo. Mi imamo u ovom trenutku milijune mladih. Milijune mladih diljem zapada koji si uništavaju život operacijama, hormonalnim terapijama i sve snažnije tendence zakonodavaca da roditeljima uskrate pravo da na bilo kakav način zaustave to ludilo. I to u ime nekakve kvazi slobode, tjelesne autonomije, klincima se dopušta da se unište potencijalno život, a roditeljima se uskraćuje mogućnost da djeluju uopće po tom pitanju, a djecu se na kraju pušta da budu nesretna. Uglavljivanje kršćanske baštine kao temelja Europske unije prvi je i najvažniji korak u zaustavljanju ovog doslovno ideološkog mahnitanja koje uništava milijune života. Nakon provedbe ove inicijative imat ćemo također jasno polazište za druge politike bitne. Dakle, za bolju zaštitu domaćih i stranih radnika od eksploatacije, za promociju obiteljskog života, za demografske mjere, za plodonosan odnos prema planetu i klimi, a ne u nekom radikalnom smjeru, neke radikalne ideologije koja ljude odvodi u siromaštvo, a društvo vodi u ekofašizam. Iz tog razloga pozivam sve građane da od danas do konstituiranja Europskog parlamenta daju svoj potpis na štandovima, na drugim potpisnim mjestima, putem interneta, da daju svoj potpis, da se kršćanska baština upiše u temeljne vrijednosti Europske unije i u njezine osnivačke ugovore.